napose to važno zbog toga što doista se mijenja, da tako kažem, struktura ljudskih prava koja su u pitanju. Od onih najgorih koja su se kretala u sferi zločina, kriminala i ubojstva u ratu, prelazimo sve više i više na mirnodopske okvire ljudskih prava. A ta prava doista se javljaju svugdje gdje je moguća represija. Ne postoji ni jedno područje u životu koje nije obuhvaćeno tim pravima. Ne treba posebno isticati da su to naravno i prava žena, ali to su i sva socijalna prava. Sva prava u kojima netko može netkoga na bilo koji način lišiti slobodne odluke i slobodnog ponašanja. To su prava koja se mogu dokidati socijalnom presijom. Mogu se dokidati različitim oblikom bilo u kom smislu uvjetovanog javnog postupanja, javnog prosperiteta i javnog djelovanja. Među ljudska prava spada i činjenica, na primjer, da se čovjeku koji pristupi jednoj stranci oduzme mjesto ili mu se oduzme kredit. To je također umanjivanje ljudskih prava, a to se u nas događa. Mi smo u ovim našim raspravama manje ili više istakli točno što je zapravo vladavina prava i na onim područjima gdje se posebno dramatično izbiva ruiniranje Hrvatske i njezinih gospodarskih i socijalnih vrijednosti. Umjesto toga da o tome raspravimo, vrlo često se to svodi na isključive pokušaje zataškavanja ili onemogućavanja ispitivanja pravih činjenica. Ombudsman je osoba koja to treba onemogućiti, suzbiti, iznijeti u javnost. On je naprosto onaj o kome ovisi javnost i naša suradnja s njim je suradnja na stvaranju doista demokratske javnosti, javnosti koja može svojim djelovanjem mijenjati sve ono što nije učinjeno u skladu sa željama i namjerama nacije i njezinog izbora političkog, državnog, socijalnog, gospodarskog i tako dalje. U skladu, dakle, sa svim ovim što nam kao pouku i kao vrijednost dolazi ovo izvješće, naravno da ću na kraju, kao i svi, zahvaliti našem ombudsmanu na tom izvješću, dati mu punu podršku u njegovom daljem radu, kao i svima onima koji će se njemu pridružiti u nastojanju da se u ovom pravcu Hrvatska doista integrira u nacije koje ispunjavaju obveze prema svojim građanima na suvremen, demokratski način. Hvala lijepo. Rekao bih na početku nekoliko riječi o usmenom obrazloženju pučkog pravobranitelja kod podnošenja ovog izvješća. Mislim da je ono bilo nedopustivo kratko, neobičajno po svome sadržaju, pa zbog toga možda i uvredljivo prema instituciji koje je pučki pravobranitelj povjerenik. Uloga i zadaća pučkog pravobranitelja je zaštita građana pred tijelima državne vlasti, a ne davanje općih političkih ocjena. Umjesto da smo u ovom uvodnom obrazloženju čuli nešto o metodologiji izrade ovoga izvješća, pučki pravobranitelj je iznio dvije konstatacije. Da se u Hrvatskoj povećava broj nezaposlenih i da se povećava opće siromaštvo. Bez obzira na činjenično stanje, mislim da nije zadaća pučkog pravobranitelja da daje političke ocjene, a pogotovo ako ih u svom izvješću onda još i pismeno iznosi. Poštovana gospodo, javio sam se kratko da bi gospodinu zastupniku protumačio da ovo izvješće nije politički akt, ali izvješće samo po sebi može imati političke reperkusije. To nije stvar moja, to je stvar odnosa političkih snaga u Hrvatskoj i u ovom parlamentu. Ja nisam podnio izvješće ni jednoj parlamentarnoj stranci u ovom parlamentu, nego
nego sam podnio izvješće Hrvatskom saboru. Prema tome je činjenica da u Hrvatskoj je porastao broj nezaposlenih i to vidno, osjetno i tragično. Upućuje da se izravno i neizravno tim procesom ugrožavaju ljudska prava u Hrvatskoj državi, egzistencija pojedinaca i hrvatskih obitelji, hrvatskih građana, da se stvara atmosfera beznađa, da niza drugih pojava koji su se reorganizacije u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da nam nastupa reorganizacija u Ministarstvu obrane, da će ponovo biti isti problemi. To je moja obveza i moje pravo da kao opunomoćenik ovoga sabora ukažem na to. Jer su to samo činjenice koje će izazvati socijalne probleme u Hrvatskoj državi, koji će ih proširivati, a o političkim reperkusijama se vi brinite. Hvala lijepo. Institucija pučkog pravobranitelja je institucija koja sukladno zapadnim demokratskim sustavima, posebno kad se radi o ombudsmanu, pučkom pravobranitelju, kao opunomoćeniku parlamenta, mi u ime parlamenta štitimo građanska i ljudska prava od nasilja državne administracije, kratko rečeno da je prepoznatljivo. Dakle, od toga da se građani ne zlostavljaju pred državnom administracijom, da državna administracija bude efikasna, brza, da bude u funkciji služenja građanima, da postoji etika i moral, da ne postoji potkupljivost, da ne postoji repovi, da administracija služi onima koji bi trebali tu administraciju kontrolirati preko Hrvatskog državnog sabora, a Hrvatski državni sabor u još efikasnijoj varijanti preko institucije pučkog pravobranitelja na državnoj razini. Eto, u 6 godina mandata moja institucija u interesu tih građana pa i u interesu čuvanja u nekim segmentima i obraza naše države, našeg imena i opredjeljenja za samostalno življenje države i slobode, zapravo sve mora svesti na to da je građanin i država i sloboda, da je građanin prije svega čovjek i da je svaki cilj politike upravo taj čovjek i kako poboljšati život tih naših hrvatskih ljudi. Sada kad imamo slobodu, kad imamo državu, treća pretpostavka je kako osigurati dostojanstven život hrvatskih ljudi, hrvatskih građana, bez obzira koje su vjere i narodnosti, jer su za mene svi politički Hrvati. Ponovo Mojsija, kako stoji pred gospodinom i gospodin ukazuje, proširuje zapravo svoje ime, pa mu kazuje Bog milostan, Bog milosti, samo toliko vrijedimo. Klauster Franjevačkog samostana u Makarskoj i ovaj u Slavonskom Brodu me podsjećaju zapravo suspona između moje sadašnjosti i mog djetinjstva na neki način. S obzirom na to da sam ja bio 2,5 godine u Franjevačkoj gimnaziji u Makarskoj. I tako me vežu lijepe uspomene i to je jedan prostor u kojega vrlo često zalazim, spajajući svoj na neki način djetinjstvo i sadašnjost, prostor u kom se svojom sakralnošću može na neki način čovjek malo i odmoriti, naći mira i razmišljati o nečemu, bilo čemu. Prostor koji sam po sebi smiruje čovjeka, a i inače sam ja zaljubljen u habit. Posjeća me na prostore klaustera Franjevačkog, zatim reflektorija silencijuma pokojnog doktora Fra Jure Radića, koji nam je bio duhovnik u to vrijeme, jednog od značajnih znanstvenika hrvatskih, malakologa i čovjeka koji je istraživao floru i faunu Biokova. Plaže Makarskog primorja, Voliciju, Osejavu, sela Veliko Brdo, Kotišnu, Biokovo. Pa u sebi nekako nosim osjećaj povezanosti hrvatskog sjevera i juga,
bogatstva hrvatskih različitosti. U meni s vremena na vrijeme se u mojoj nutrini čuje kako se preljeva morski val preko Žala, s druge strane prekrasnih pejsaža slavonskih šuma i ravnica sa žitnim poljima. To je nešto što čovjek teško može izraziti, ali mislim da sam, kao što sam znao reći, da sam dalmatinski šokac, da nosim u sebi zapravo to jedinstvo različitosti hrvatskog prostora, hrvatskog doma. I svjestan sam tog bogatstva i tih različitosti i to me je na neki način ispunilo i upravo i potaklo u vrijeme velikih promjena na akciju promjena čitavog sustava, stvaranja, organiziranja, animiranja i svega onoga što sam radio kao da sam i u svom zavičaju i u iskonu. Mislim da je čitava Hrvatska ovako kakva je naš zajednički iskon i naš zajednički cilj sa u današnjem vremenu sa većom razinom uljuđenosti. Nažalost, trend je da svi žele asfalt, svi žele gradove, svi žele 15 stana, 10. 15. katu. Ljudi su zaboravili zapravo svoj iskon. Ja ponekad znam u šali kazati da bi bilo dobro sve što je doselilo u gradovi zadnjih 20 godina vratiti kući i iskon u svome. I da bi lice Hrvatske drugačije izgledalo, vedrije, sa manje socijalnih i drugih moralnih problema nego što ih danas imamo. Stvaramo urbane sredine, velike koncentracije ljudi, dok nam jedni veliki, najljepši dijelovi Hrvatske ostaju prazni, pusti. Zemlja koja može, po procjenama drugih stručnjaka, podnositi tako mirno 20 miliona ljudi, danas je zemlja koja je demografski jako ugrožena. A prostorno isto tako, jer koncentracija pučanstva je u većim gradovima, dok nam neka sela umiru, da možete voziti automobilom kroz Hrvatsku nekim prostorima, kilometrima, a da nemate života unutra, po kilometrima vozite po prekrasnim hrvatskim prostorima. A uvozimo sve živo, mi će, vidite, jedno vrijeme smo čak uvozili janjetinu iz Novog Zelanda. Ovo janjetinu kad spominjem, onda iz Novog Zelanda, i to je ipak određena poruka koju će svi normalni shvatiti. Dakle, zemlja u kojoj postoje potencijali, ali zemlja koja nije organizirana. Pa upravo tako, ja dijelim to mišljenje, međutim, ono što je istina, vrlo je mali korak između
čovjekove odluke, želi li živjeti normalno ili se prepustiti utjecaju okoline koja prenosi takva negativne naboje na čovjeka. Pa pogledajmo samo naše medije, počevši od novinstva pa do i televizije i tako dalje, i toga što mi kroz te medije konzumiramo. 90% informacija donosi nekakove vijesti o tuđim nesrećama, o pronevjerima, o kriminalu i tako dalje. Nema jedne pozitivističkog pristupa da se prikažu one stvari, da se piše i priča o onim stvarima koje čovjeka mogu potaknuti na nekakvu kreativnost, na jedno vedrije, pozitivnije razmišljanje i na pogled u budućnost. Vi ste očito jedan od rijetkih primjera nečega što bi trebala biti hrvatska budućnost. Napustili ste asfalt, napustili ste gradsku vrevu i došli ste hrabro i odlučili ste se u nešto što znači i posao, i ljubav, i odlučnost, i trasiranje budućnosti, i obiteljsko gospodarstvo, obiteljsko ime i tradiciju uspostaviti. Još ima ljudi koji su završili fakultete pa su se vratili isto na selo. Znam gospodina u Babinoj Gredi kojemu je dovoljno biti ekonomista i zbrajati u kancelariji brojke. U Babinoj Gredi ima farmu krava, proizvodi mlijeko, meso i tako dalje. I čovjek osjeća puninu svog životnog zadatka, zadaće i ne samo to što doprinosi svom vlastitom probitku, ambicijama, nego je to i primjer edukacije drugima kako treba podizati, hrabro, odlučno krenuti, kako treba početi raditi u Hrvatskoj, kako se treba raskinuti sa starim sustavom razmišljanja, sve će drugi i tako dalje. U tom smislu da je danas u Hrvatskoj stvorena jedna atmosfera koja zapravo djeluje malodušnjošću i defetizmom, jer nitko ništa ne radi za mene. A sam baš nisam odlučan da bilo što pokrenem. I sigurno da svi mi koji obnašamo neke odgovorne i značajne funkcije, a svoju funkciju smatram značajnom jer se borim i brinem za razinu dostojanstva življenja hrvatskih ljudi i da ih branim u toj funkciji u ime Sabora Hrvatske države od nasilja raznih administrativnih i drugih svakodnevnih nevolja, da je izgradnja odnosa vrlo ozbiljan proces, dugotrajan proces, izgradnja pravnog sustava, sustava novih vrijednosti, gospodarskog sustava, političke kulture i svega onoga što treba dati plemeniti sadržaj življenja u Hrvatskoj državi, od čega smo još relativno dosta daleko. Ma mi u Hrvatskoj, znate, nemamo demokratske tradicije. Kad govorite o građanskoj državi, onda mislite na sve hrvatske ljude, na ljudska prava, ravnopravnost ljudi, brigu bez obzira na to koje su vjere ljudi i koje su narodnosti u Hrvatskoj, sve su hrvatski ljudi, to je moja politička i ljudska poruka. Prema tome, strateški cilj naše države, svake politike i naše budućnosti je briga o hrvatskom čovjeku, njegovom životu i pitanje nasljeđa, to je nešto što danas učiti demokraciju u Hrvatskoj znači plaćati visoku cijenu školarine. Jer mi nemamo ovo ni u genima, ni u tradiciji demokraciju. Hrvatska i novija i starija povijest je opterećena nesrećama, građanskim ratovima, sučeljavanjima, sukobima. Ono što se kaže, mi u nekim segmentima još mentalno nismo završili ni drugi svjetski rat. Kod nekih, hvala Bogu, a ne kod novih generacija. Zato neki stari opterećuju nove generacije vlastitim frustracijama prošlih vremena. Ali graditi novo društvo, sustav odnosa, novi pravni sustav, financijski, gospodarski i tako dalje, to je epohalni posao koji za 10 godina ne može ni pokazati one rezultate koje smo mi očekivali.
Svaka politika u Hrvatskoj teži da se dokaže, potvrdi na onim svojim programima. Samo je pitanje metoda, mogućnosti i izbora ljudi za to. Dakle, nisu ciljevi sporni, sporni su metodi i izbor aktera vremena u kojem se nalazimo. Oni koji trebaju podnijeti te vrlo teške zadatke preobražaja ili, kako kažu političari, tranzicije. U svakom slučaju, mogu vam reći da su u Hrvatskoj isto tako vrlo sirovi ti procesi preobražaja, tranzicije. Mi smo imali za razliku od mnogih zemalja i rat, nažalost. Tako da smo u krvi platili svoju slobodu i ne samo u krvi, nego i u materijalnim razaranjima. Ali je činjenica da smo daleko i ispred mnogih koji su u tranziciji, što naši ljudi ne znaju, jer naše ljude ne zanima kompariranje, naše ljude zanima njihova vlastita sudbina. Međutim, ja sam što se toga tiče optimist. Mi se nalazimo na pravom putu, mi se nalazimo na putu koji obećava objektivno, nešto će doći i spontano, ali i nove generacije sigurno da donose i nešto više svježine, i sigurno drugačijeg razumijevanja i pristupa onome što je našim generacijama bilo strano, i ne samo strano, nego u slobodi i državi nas iznenadilo. Pa mnoge Hrvate iznenadila sloboda i država. Demokraciju se može štititi institucijama, to znači, znači biti da to nije demokracija, da to nema demokratske okvire. Odgojem, edukacijom, političkom kulturom, častnim odnosom prema susjedu, način da se moj neistomišljenik ne može tretirati kao moj neprijatelj, nego kao moj dobar sugovornik. Da je sučeljavanje mišljenja i programa u jednoj drugačijem ozračju nego što se ponekad događa kod nas, zapravo pretpostavka onoga što možemo zvati u onom smislu riječi demokracija, sam se tu malo i našalio. Jeli? Dakle, jedan što je veliki britanski političar Winston Churchill govorio, da je demokracija loš izbor načina življenja u društvu, ali da je najbolji izbor. Pa nisu se ni na prošljim izborima, 50%. Svake godine u prosjek ima jednu izboru gospodice. Vi se ne znate dodvoravati, recimo, u politici. Jednostavno, ima momenata kada neke stvari tako hrabro iznesete, da na jednom steknete puno neprijatelja iz službenih političkih krugova. Pa ne bih rekao baš da je to tako. Ja ne stičem neprijatelje, nego naprotiv, mislim da je ta institucija u vremenu u kojem se mi nalazimo, jasno sa istinom koju mi iznosimo, sa činjenicama koje mi iznosimo, ima za posljedicu da je strukture ne vole, ali koliko osjećam zadnje vrijeme, postiže svoj ugled i poštivanje određeno. Prema tome, dakle, institucija je sama po sebi ušla u funkciju služenja onim na elementarnim interesima, da se približi potrebama hrvatskih ljudi, posebno oni koji su nevolji. Ja sam nastojao, dolazeći na tu funkciju, objavio sam sa saborske govornice, kad sam bio izabran, da će institucija služiti hrvatskim ljudima, hrvatskom puku, da ćemo biti iznad stranačka institucija koja će biti u funkciji opunomoćenika Hrvatskog sabora, jer nam je to i ustavna pozicija. Da ćemo se boriti protiv svakog zla koji konkretno i u konkretnim slučajevima
se tiče nevolja hrvatskih ljudi, a da ćemo i u javnosti djelovati edukativno i u svakom slučaju ja sam, ajte recite, skromno rečeno, zaslužan što sam tu instituciju pretvorio od ustavnog dekora u instituciju koja je stala u funkciju potreba hrvatskih ljudi, hrvatskog puka i to onog dijela koji ima probleme i nevolje. U tom smislu instituciju približio i ljudima, a i stavio je u puninu njene ustavne određenosti. Prije svega moramo danas uspostaviti reda i odgovornosti, trebamo naučiti živjeti slobodu i državu, a to su one pretpostavke u kom se uspostavlja jedan opći društveni moral i u kome se onda i socijalna slika Hrvatske mijenja na bolje, u kome građanska ljudska solidarnost i komunikacija dobiva neke uljudbene konture, a ne grubijanstvo kojega danas imamo u gospodarskom, političkom, javnom i drugom životu. Dakle, očito da smo mi mlada država koja uči prve korake samostalnog življenja i življenja koje treba pripremiti za one koji za nas dolaze, jer biblijska je isto tako priča o tome koja je skoro aktualna i za život hrvatskoga naroda, posebno ovo, ostvario si slobodu i sad trebaš dugo vremena da prolaziš kroz to čistilište bivšeg ropstva i ostataka sustava u kojem smo živjeli, a posebno nosimo usudio bi se reći nacionalne gene koji u nama baš ne otkrivaju još uvijek sadržaj življenja slobode. Očito da je u nekim segmentima ljepše bilo sanjati to stanje, kako se to kaže, nego ga sada živjeti. Ali dobro je da ga sada živimo. Ja sam na privremenom radu u Zagrebu već 10 godina. Tamo me narod poslao, izabrao i kad me opozove vraćam se kući. U Slavonski Brod. A Hrvatska nam je i u Slavonskom Brodu i u Krilu Jesenicama i u Vukovaru i u Kninu. A nekima je sva Hrvatska u Zagrebu. Ja nemam te sposobnosti da spremam materijalna dobra za iduće generacije. A ja bi rađe radim na spremanju i pripremi života za buduće generacije svih u Hrvatskoj. Iako su mnogi već i za praunuke osigurali i žive od Hrvatske, ja sam živio za Hrvatsku. Međutim, ne treba gledati na ono što se događa oko nas u negativnom smislu. Protiv toga se treba boriti. Dobro se ne prepoznaje još u Hrvatskoj, zato što ga zapljuskuje puno negativnih pojava. Ali nadam se da će vrijeme donijeti i mjeru po kojem će se živjeti u Hrvatskoj, a to znači da će se živjeti poštenije, časnije, odgovornije, radišnije, sa manje spomeničkih, zaslužnih i drugih poriva, sa jednim normalnim odnosom prema vrijednostima koje smo u zadnje vrijeme ostvarili. A te vrijednosti koji su temeljima svih razmišljanja jesu država i sloboda, što do sada nikada nismo imali.